Moje ime je Manuela Santini, predstavljam se projektom Unaprijed poznato nepoznato u splitskoj galeriji Lođa Zlatnih vrata. Moja crtačka praksa problematizira suvremeni crtež u kontekstu psihologije nesvjesnoga Karla Gustava Junga. Intuicija i spontanost su moje crtačke metode zapravo. Cilj ovog multimedijalnog projekta je da se naglasi tjelesnost crteža, ne samo tjelesnost crteža, nego i važnost naše psihologije koju odražavamo u crtežu. Britanski antropolog Ingold smatra da se svaka površina sastoji od linija i njihovih križanja. On smatra da je stvaranje oblik znanja, a ne samo tehnička aktivnost, ono je izraz našeg života, jer uključuje naše tijelo i naš um. Crteže koje predstavljam na ovom projektu su serije kolaža na papiru, A4 i A3 formata. To nisu crteži u klasičnom smislu riječi, nisu izrađeni klasičnim tehnikama ugljena na olovke na papiru. Stvoreni su iz materijala koje sam dugo godina sakupljala, a sami prsti i nokti su bili alat stvaranja tog crteža. Presavijanjem papira su dobivene linije. Važno je naglasiti da materijali nisu pomno birani, nego su sakupljani godinama, uvijek dostupni materijali u mom neposrednom okruženju svakodnevnog života. Video je dio crtačkih eksperimenata koji je prvotno smatran dokumentacijom crteža, no zapravo odbila sam ga smatrati dokumentacijom, on je postao samim crtežom. Zvuk, rad prikazan tamo, je u biti senzor koji aktivira pokret posjetitelja, ima za zadaću zapravo privući gledaoca da usmjeri pogled na praznu plohu ručno izrađenog papira, u kojoj zapravo već postoje linije koje mi ne vidimo, ali ako obratimo pažnju, sa tim zvukom se približimo zapravo tom nekom mentalnoj slici tog crteža kojeg sam ja htjela dočarati, koji zapravo već i postoji u samom materijalu. Pomoć, naravno, stručni suradnici na tom radu su bili Matej Zec, koji je snimio zvuk dok sam crtala, i Roko Pečarić, koji je bio stručni suradnik. Dakle, naša gestikulacija, naš govor, naš pokreti tijela, naš hod, to je sve nekakva linija, ne? I tu sam zapravo kroz metodologiju i kroz crtačke eksperimente došla do momenta gdje sam otkrila da zapravo sve može biti crtež. E, a sad kako? I tu se vidjelo da je to zapravo bit tog materijala, alata koji zapravo koristim kao ne crtačke alate koristim većinom, znači paranje papira, to je linija i to je crtež. Po meni, dakle, ne mora biti crtež nacrtan na papiru da bi se sastojao od linije i da bi bio zapravo crtež.